ljudima emisija. Komentar na sinoćnji spektakl, Ćiro. Mislim da je vrlo teško riječima izraziti to zadovoljstvo koji su diljem ove planete Bosanci i Hercegovci slavili najveći podvig, športski podvig, a to je plasiranje na svjetskom prvenstvu. Ja ću iskoristiti prigodu da čestitam Sapetu i njegovim dečkima, jer su uistinu napravili nešto povijesno i evo ja sam dosta daleko, ali još uvijek sam pod dojmom te činjenice da smo mi tako mala zemlja, tako efektno afirmirali našu domovinu i kako smo u Brazilu, gdje sam uvjeren da ćemo igrati značajnu ulogu u toj najvećoj konkurenciji. Bili ste izbornik reprezentacije Hrvatske 1998. godine u Francuskoj gdje ste osvojili 3. mjesto. Može li vaš sljedbenik Pape ostvariti taj uspjeh? Čujte, ja sam siguran da može. Treba tu imati i puno okolnosti i sretnih okolnosti da bi došli do takvog jednog rezultata. Ali po koncentratu talenta koju Pape raspolaže, on će vjerovatno još to kompletirati, može. I mislim da je jako bitno da ih uvjeri da mogu čak i te vrste podvig napraviti. Tko može više za državu uraditi? Političari ili sport? Jebote, političari, šta oni mogu jadni? Ovo je javni servis, gospodine Blaževiću, molim vas pripazite na riječnik. Dragi moj, jesi vidio kako reče čovjek? Pa ugledajte se u nogometaše. Ona iz Evropske unije, ne znam jesi gledao. Kad su političari bosansko-hercegovački takvi koji su nogometaši. File, jesu? Da, Štefan File. Molim? Štefan File je upravo tako rekao da se bosansko-hercegovački političari ugledaju na reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Slušao sam, moram ti reći da sam se sam naježio. Mi nismo svjesni šta je to. I zato sam sretan da je publika tako odgovorila sa velikim entuzijazmom i zahvalnošću našim nogometašima i našem sapu na tako jednom veličanstvenom uspjehu. I za kraj, molim vas, gospodine Blaževiću, vaš komentar na turbulencije u hrvatskoj reprezentaciji, smjene, ostavke, što se događa? A sine moj, to je uvijek kad je kriza rezultata, onda je prvi trener koji plati glavom i meni je jako žao Igora, ali šta ćeš, to je zakon posla kojem se mi bavimo. Izgubio je 3-4 utakmice za redom i on je sam napravio potez koji mu ide na čast, jer je pokazao da je jedan dostojanstveni sportaš i povukao se. Ja se nadam da će Niko Kovač, jedan mladi, ambiciozni, novi izbornik, pokušati napraviti sve kako bi u baražu i mi slijedili put moje bosansko-hercegovačke reprezentacije i ako Bog da sreli se zajedno na tom najvećem nogometnom festivalu. I evo, gospodine Blaževiću, molim vas još za kraj, imate li slučajno vi neko pitanje za gospodina Sušića i gospodina Osima? Šta su oni tu? Da, oni su u studiju. Pa molim te, pozdravi puno mog dragog prijatelja Osima, jednog legendu koja je veća nek ja, majku mu jebem, to sam malo ljubav. Nemojte, molim vas, pripazite na riječnik, javni servis. A ja jebote riječnik, vidiš da govorimo mi kako me... Koga ti zajebavaš? Ne. Pozdravljam te riječnik, poljubim Sapete u to pametno Leninovo čelo tičanjem poljubati. I slušaj savjet od Osima, on može uvijek svima nama ga dati. Ajde, pozdravljam vas da ne bi više ovaj Niko na mene. Također, hvala vam lijepa, gospodine Blaževiću. Jeste vi sigurni da je ovo bio Ćiro Blažević? Jeste, jel? Da. Zato što ima jedan tip koji imitira Širu u originalu. Ne. Ovo je gospodin Blažević. Ja sam slušao nedavno, padao sam od smijeha, pa sam pokušao da ipak da vidim da li je to Širo ili ne.
Izgleda da je Čiro, ali nisam... Jeste. 90% sam uzbijeđen da je on, ali... Jeste. Evo, dakle, i gospodin Blažević je upravo to opomenuo i Štefana Fila da je rekao da se bosansko-hercegovački političari trebaju ugledati na reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Kako vi to sve komentirate? Tko može više za državu uraditi, političari ili sport? Otkud ja znam? Kako mogu ja da odgovorim